Gospi Voćinskoj i ove su godine na njezin blagdan u pohode sa zavjetom i molitvama došli brojni hodočasnici iz mnogih župa Požeške biskupije, ali i susjedne Đakovačko-Osječke nadbiskupije. Svake godine dolazim na hodočašće, nije da mi je malo teško, ali s ovim godinama ide to nekako. Dolazim već 19 godina, išao sam 10 godina pješice, a sada idem autobuse svake godine. Zašto dolazite ovdje? A dolazim na to svetište, sam se zavjetovao prve i majke Bože uvijek idem na svetište. Dolazim iz Švicarske i sad sam prvi put tu. Da. Kako vam se sviđa ovdje u svetište? Pa za sad mi se jako lijepo sviđa, ima puno stvari za vidjeti, stvarno i lijepa je crkva. Bude prelijepo i ovdje, pogotovo bude u petom mjesecu za srednjoškolce sve, pa eto pozivam da svi dođu. Zapravo pričasnike za djecu gdje se tu u šumi događaju razne igre gdje se mogu i zabaviti, a kroz molitvu i pjesmu. Svake godine malte ne dolazim, predivno, Voćini nešto posebno, dolazimo Gospi, evo, i to je to, Gospa nas uslišala uvijek i... Redovito dolazim svake godine. I kako vam se sviđa? Prelijepo je, predivno. Koje su vaše nakane Gospi? Mir, blagoslov, obitelji i zahvale. Među brojnim hodočasnicima koji su stigli autobusima i automobilima, najveću su žrtvu podnijeli oni koji su u Voćin došli pješice, hodajući i više od 90 km kako bi iskazali svoj zavjet prema Gospi. Kako ste došli? Pješke. Ma dajte, otkud? Iz Lužana baš? Ne, iz Stražemana. To je da. Koliko kilometara? Koliko? 32 km. I kako se osjećate sada? Dobro, odlično, super, idemo, nije ovo prvi put, idem 14 godina već. Ja sam išla prvi puta i imam upalu mišića. I žuljeve, ali zasluženo, nije problem. Kazali ste to gospodinu, jel? Tako je, apsolutno. Da nam Bog da snage da idemo na godinu i drugo šta da želimo više, eto, to nam je želja, dok god budemo mogli ićemo pješice. Došli sam biciklom iz Lužana s našim svećenikom, došlo nas 8, otprilike 91 km sve ukupno. Imali smo 5 postaja gdje smo molili krunicu i onda smo nastavili dalje. Put dođe do Voćina. Hodočasnicima iz Posavine pridružili su se i brojni vjernici iz Požege i okolice. Sveukupni put za nas iz Požege je malo više od 50 km, a za one iz posavskog kraja 80 km, za neke čak i 100 km. Evo, to je jedna dugogodišnja tradicija koja traje već više od 50 godina. Ja se mogu pohvaliti da već više od 10 godina uzastopno hodočastim na ovaj način našoj Gospi Voćinskoj. Kolika je to odlučnost i odvažnost potrebna, zna dobro velečasni Marijan, koji je i nakon prijeđenih 50 km pješice bez poteškoća po dolasku u Voćin nastavio obavljati medijsku službu koja mu je povjerena, a to je snimanje i fotografiranje cijeloga slavlja. Danas na primjer je bilo jako vruće, prošle godine je padala kiša, ali kroz sve te vremenske uvjete i prilike i neprilike mi zapravo i duhovno sazrijevamo. Tu svakako bude onda prisutna i zajednička pjesma, molitva, iz Požege ide jako puno mladih, onda to bude i lijepo i druženje. U svakom slučaju bude jedno lijepo iskustvo i na kraju neopisiv doživljaj kad se ovdje svi okupimo u crkvi pred Gospinom slikom. Vjernici iz Slavonije i drugih dijelova Hrvatske pojedinačno ili u skupinama hodočaste Voćinskoj Gospi tijekom cijele godine. Iz godine u godinu je sve veći broj hodočasnika, osobito od kako je crkva posvećena. Ovaj broj hodočasnika se povećao ne samo na ovim glavnim hodočašćima koji je 10 godišnje, nego i kroz godinu. Recimo osobito u listopadu i u svibnju pojedine župe započinju ili završavaju pobožnosti ovdje u svetištu. Svetište Gospe Voćinske zrači posebnom duhovnom snagom, te ovdje hodočasnici po Marijinom zagovoru nalaze pomoć u životnim teškoćama i duhovni mir. Kaže jedna stara izreka da nema proštenja bez oproštenja. Dakle, uvijek je tu prilika za svetu ispovijed, za slavlje sakramenta pomirenja, a onda što je uz onu pučku pobožnost, bilo zajedničku, bilo osobnu, tu je naravno uvijek u središtu Euharistija i euharistijsko slavlje, koje evo gotovo svake godine predvodi naš požeški biskup da kao pastir bude prisutan ovdje među ljudima. Samo mjesto Voćin pretrpilo je kroz svoju povijest teške rane. Ratovi i razaranja ostavili su traga, napose u samom svetištu u kojemu je prije 7 godina završena izgradnja Marijanske crkve, replika prvotne gotičke iz 15. stoljeća. Voćin i voćinsko hodočašće uvijek je povezano najprije s nekim našim nemoćima, nevoljama životnim. I s druge strane s tom prisutnošću koju posreduje
Blažna Djevica Marija, u kojoj se vjernici prepoznaju, dignuti u one dimenzije kojima na koncu oni pripadaju. Mi ne pripadamo zlu, mi ne pripadamo mržnji, nemoći i smrti, nego mi pripadamo daleko više, većoj stvarnosti. To osjećamo po srcu i kad to na hodočasničkom mjestu kao što je ovo iskusimo, onda vam rado dolazimo biti izliječeni iznutra, biti zdravi, duhovni sanatori. U svjetlu Božje riječi koja nam približava susret Blažene Djevice Marije i rođakinje joj Svete Elizabete, dvije jednostavne žene koje sebe i situaciju oko sebe vide Božjim očima, biskup Antun potaknuo je vjernike neka i oni tako gledaju. Eto to vam muka naša Hrvatska, što mi počesto gledamo i sebe i stvarnost oko sebe nekim pogledom mračnim, pa vidimo neprestano samo negativno, nemoćno i zlo. A vidjeti sebe i život baš tako u svjetlu Božjem i one naše poteškoće i muke koje imamo, sjediniti s Isusovim mukama, to znači negdje izdići se i ići nekim višim putem i biti slobodni s Bogom, živjeti, s njime osjećati sebe, život svoj, s njime gledati stvarnost oko sebe i s njime ići prema onoj stvarnosti na koju smo u njemu i po njemu pozvani. Blažena ti djevice Mario, što povjerovav da će se ispuniti što ti je rečeno od Gospodina. Nakon svečane Euharistije uslijedila je tradicionalna zavjetna procesija sa svijećama i sa slikom Majke Božje od utočišta. A u procesiji brojni svećenici, đakoni, bogoslovi, ministranti, prvopričasnici, djevojke voćinke u narodnim nošnjama. Tu smo iz Voćina, nošnje su voćinske. Evo, svake godine animirate misu, tako pjevate? Pa da, svake godine nosimo nošnju, te stojimo uz Gospu, kao to nešto simbolizira, rado sudjelujemo u tome. A mladima u nasljeđe ostaje baština vjere i štovanja Gospe, koja i iz drevnoga Voćina svojim moćnim zagovorom kod Isusa uslišava silne molitve i prošnje.